Dobro došli u novu epizodu Netokracija podcasta. Ja sam Ivan. Ja sam također Ivan. A s nama je Dimitrija. Je, dobar dan. Dobar dan vašim gledateljima, čitateljima, slušateljima. Hvala vam na poziv. Molim, svako malo ovisno o platformi zapravo. Neko je da sluša podcastove, gleda ih. Simpatizerima. Simpatizerima, da. Naši Netokracija simpatizeri, ne znam koliko takvih imamo. Ali, znam da jedan dobar dio vozi auto. Mislim da ja bih rekao barem 50%. Posjeduje motorno vozilo. Da, ako, u biti, ovisno, da, ako imate auto, komentirajte. Da, to ćemo povećati engagement. Danas nam je tema jedna vrlo specifična, a to je prodaja automobila putem interneta, digitalnih kanala i tako dalje. Ja još nisam kupovao auto online, Ivane. Ja isto nisam kupovao auto online, ali, evo, ne znam. Možda 2021. bude godina, znači. Možda 2021. bude godina. Dimitrije, ne znam, ili ćete nam prodati auto online slučajno? Apsolutno, mi smo tu ako ćete htjeti, je li tako? Ali Neostar priča nije samo kupovina automobila online. Zapravo Neostar priča vam je kao jedan veliki playground koji smo pokrenuli prije 4 godine. U mom slučaju iz osobne frustracije sa stupnjem digitalizacije automobilske industrije. Automobilska industrija prema van je percipirana jer zaista u jednom dijelu tehnološkom jest kao visokotehnološka ovoga industrija, jel tako? Međutim, mi iznutra, a ja nažalost 20 godina iznutra, jel tako, gledam bezuspješne pokušaje da se automobilska industrija provede, neću reći digitalizaciju, jer to je zapravo grozna riječ automobilsku industriju, nego digitalnu disrupciju, ako je ikako moguće. Uh-huh. I u tih 20 godina, a zadnjih 10 godina intenzivno, zaista, jer je bila ozbiljna tema, zapravo vidim failove koje automobilska industrija radi, jer automobilska industrija zapravo u svom korisniku ne zna ništa. Uobičajeno u automobilskoj industriji korisnik, a to je sada onako strictly haš-haš tema, kako se zove, iznutra ili insight, ja sam kao insider nekakav u ovom slučaju, tako, vi za njih kao korisnik najčešće ne postojite. Vi ste za njih broj šasije, za njih postoji automobil. I to je meni fascinantno šta se tu zapravo dogodilo da se ne razumije odnos između korisnika i proizvoda. I tu smo mi vidjeli zapravo jednu ozbiljnu šansu za razvijanje, jer smo zapravo zaključili da je nemoguće, zaista je nemoguće da ne mogu razumijeti kako se da postoji korisnik, da se s korisnikom trebaju komunicirati, a ne sa automobilom. I to je zanimljivo, većina, da tako kažem, proizvođača, ovih brick and mortar proizvođača, znači se ponaša na isti način. Jedini proizvođač koji moram reći, koji je potpuno promijenio igru, je Tesla. Uh-huh. I to je razlog zašto svi pričaju Tesla. Bio sam na jednoj velikoj konferenciji prije godinu dana, dok su još konferencije bile tema, je li tako? Neću imenovati koji se proizvođač automobila radi, ali njihov predsjednik uprave je, a ja mislim da u jednom polasatnom razgovoru o iznošenju stavova spomenuo Tesla jedno 5 puta. Znači, radi se o proizvođaču koji radi plus 5 miliona automobila, Tesla je u tom trenutku mislim radila 200.000 automobila. Meni je zanimljivo kako automobilska industrija nije odlučila mijenjati te tokove komunikacije sa potrošačem, korisnikom, kako god želite, i zbog čega je proizvod toliko u fokusu automobilske industrije. Povijesno gledano razumijem. Gledajući u naprijed ne razumijem, je li tako? I vrlo često kad ste u razgovorima sa ljudima koji su ispred proizvođača automobila, vrlo, vrlo često dobijete informaciju kako se je da je to budućnost. Jedan veliki premium proizvođač, opet pokušat ću stvarno ne imenovati, kako se je da nikog ne uvrijedim, jedan velikom premium proizvođaču 2 mjeseca već ne radi globalnu aplikaciju da je popravljaju. Auć. Mi smo tu iskreno prije 4 godine vidjeli šansu iz male Hrvatske, je li tako? I prije 4 godine smo ja i jedan kolega, kako se, koji smo kao neki founderi ove cijele ideje, krenuli pisati na jednoj ploči, jednom zidu velikom naše ideje. Prva stvar koju smo si zapisali, ajmo prvo se pitati da li ima neki problem koji možemo riješiti. Jer ako nema problema koji možemo riješiti, ok, ispisat ćemo zid i idemo nastaviti biznis kako je bio i do sada. I zapravo prvi problem na koji smo naišli, naišli smo na jedan problem, a to je asimetričnost informacija. Znači, druga strana zna nešto što vi ne znate. I to je vrlo često u automobilskoj industriji. Vi dolazite, recimo, na servis automobila, jer ova naša platforma nije samo kupnja i prodaja, nego i servis automobila. Znači, dolazite na servis, ali uvijek kad servisirate automobil, dolazite samo s jednom idejom.
da što manje boli. A ne znate ništa. A druga strana nešto zna. I zapravo tu mistifikaciju između dvije strane i tu asimetričnost informacija je, smo zapravo prvu stvar koju smo postavili da moramo riješiti, asimetričnost informacija. To je zapravo u platformskom biznisu common, da tako kažem. Jednostavno, u platformskom biznisu morate riješiti asimetričnost informacija ako želite riješiti problem. Druga stvar, radili smo jednu ogromnu statistiku i stvarno smo se bavili s tim kako su i to radili smo na svim europskim zemljama ovoga i SAD-u i ona je sama trajala 6 mjeseci i na kraju smo zaključili da tržište rabljenih automobila i tržište servisiranja izvan ovih ovlaštenih servisa je u prosjeku Europe i SAD-a od 3 do 5 puta veće od tržišta novih automobila. A s druge strane, to tržište uopće nije konsolidirano. 80% svih trgovaca i servisera automobila kao rabljenih automobila, znači plus 2-3 godine starosti, su mama i papa s firme do 8 zaposlenika. I iskreno tu nam se upala lampica. Znači ima jedna moja mantra je da sa platformskim poslovanjem nemate šta raditi u konsolidiranim biznisima. Pogledajte kako je Airbnb došao. Airbnb je došao na potpuno nekonsolidirano tržište. Pogledajte Uber. Uber nije kupovao taksi službe. Znači, došao je na nekonsolidirano tržište. I još jedno obilježje platformske ekonomije. U platformskoj ekonomiji, osim što mora biti nekonsolidirano, tradicionalni investicijski ciklus mora biti down. Mm-hmm. I to se automobilskom biznisu zapravo događa. Niko neće doći kupovati salone rabljenih automobila po svijetu. Jer jednostavno investicijski to više nema smisla, nema investicijskog potencijala. Jedini način konsolidacije je zapravo identičan kako je to Airbnb napravio, kako je to Uber i svi ostali kako su napravili. Zapravo jednostavno, napravite ga tako da je digitalno. Jer to je jedina vrsta konsolidacije koju taj biznis može, da tako kaže, investicijski podnijeti. Treća znači, stvar sam, koju smo... Znači ako sam dobro shvatio, neka ideja sa Neostarom kojeg kad netko vidi na prvi pogled reći, aha, ok, prodaju rabljen automobil online, fine, good, ono. Zapravo ne prodajemo, mi spajamo, kako se zove, mm-hmm. Znači dvije strane, kako se zove, to je mi, ja kad se volim šaliti, kako se zove, ko oglasnik na steroidima, ne? Ovoga, znači, to je dobro pitanje, kad kažete na steroidima, koja je razlika između kupovanja rabljenog automobila, ne znam, na njuškalo, na nekom oglasniku mm-hmm. i Neostara? Neću namjerno govoriti o konkurenciji, kako se tako pokušat ću izbjeći ovoga razgovora. Bez brige, ja ću neko mogu. Zapravo nemamo konkurenciju, kako se to je zapravo, jer o čemu se najme radi? Postoji treća i četvrta stvar koju smo zaključili, kod trgovine rabljenih automobila. Znači, u jednom istraživanju koje smo zajedno radili sa kolegom Vlašićem sa Ekonomskog fakulteta, koji je jedan divna osoba koja radi istraživanja na potpuno drugom kontekstu i dobivamo strašne informacije iz tih istraživanja, zapravo smo dobili vrlo jasnu sliku kako ljudi koji kupuju automobil doživljavaju tu kupovinu automobila. Znači, više od 60, 70, 80, zavisno od dijela istraživanja, ljudi zapravo ne vjeruju informacijama druge strane. I mi smo zapravo zaključili, ako mi njih samo spojimo kao broj telefona, nismo ništa napravili. Tu je već neko bolji od nas, to radi bolje od nas. Znači, mi ne spajamo broj telefona. Znači, mi pustimo osobu da unese svoj automobil, nakon toga mi pregledavamo automobil i mi dajemo jamstvo na tom automobilu kao garanciju onome ko kupuje automobil da neko stoji iza tog automobila. E sad, tu je miješanje vrlo jasno digitalnog i nedigitalnog svijeta, da tako kažem. Mm-hmm. Ali to je zapravo u platformama je common sense, jel tako? Znači, uvijek je miješanje digitalnog i digitalnog svijeta. I kad idem danas, kad trebam objasniti najjednostavnije šta je Neostar, Neostar nije samo platforma, digitalna platforma, Neostar je omnichannel platforma. Znači, Neostar je potpuno svejedno. Da li ste vi gledali auto na webu ili na aplikaciji i kupili auto na webu i na aplikaciji dopremio vam se na kućni prag, da li ste ga gledali na webu, a otišli u salon koji koristi Neostar softversko rješenje za salone, je li tako, za trgovinu i servisiranje automobila, ili ste došli u salon pa završili na webu, ili ste potpuno ostali u salonu i niste nikad na webu ni otišli, jer zato što servisi i saloni koriste zapravo kako se je naš, ili ideja da koriste kako se je naš softver koji je za njih potpuno besplatan. Jer naša monetizacija se odvija na strani onoga ko kupuje, jer njemu i dajemo.
i pregled automobila i jamstvo. Znači, monetizacija je samo na jednoj strani. Za onoga ko prodaje, za njega je besplatno. Za onoga ko kupuje, monetizacija se odvija na strani, kako se zove, znači monetizacija je inače 2% od vrijednosti proizvoda i za to onaj ko kupuje dobije sigurni transfer novca, dobije jamstvo na auto, dobije voucher za prvo servisiranje od 500 kuna i sad kad vam ovo sve nabrojim, ovoga to otprilike samo jamstvo na rabljenim automobilima, kako se ovoga košta, otprilike to je tu vrijednost. Tako da, zapravo, mi išli smo dodavati vrijednost gdje je ta naša uloga, prava naša uloga u tom procesu. I zato mi nismo oglasnik, mi zaista nismo oglasnik, znači jer mi ne spajamo dva broja telefona, nego mi zapravo radimo puno širi kontekst ovoga cijele te priče i treba reći još jednu stvar. Osoba koja se zove kod nas neoinspektor koja pregledava automobil dolazi dva puta. Prvi put kad pregledava automobil, kad ga slika, kad radi cijeli taj model, a drugi put kad dolazi ovoga je kada kroz aplikaciju se minglaju dvije strane i dogovore kad je isporuka, kad je plaćen auto i sve, znači kažem potpuno siguran transfer novca, ovoga, onda dolazi da utvrdi da li je vozilo u stanju onako kako je bilo originalno prezentirano. Tako da, niti jednom trenutku ne ostavljamo dvije strane, nego smo tu zapravo za dvije strane. A te dvije strane cijelo vrijeme imaju taj nekakav digitalni, da tako kažem, pečat korištenja ovoga rješenja. I to je jako, jako važna stvar. Gledajte, mi sad u ovom trenutku, naši neoinspektori na terenu koji sad rade, mi radimo nekakvih 20 auta sada u prosjeku od kad smo krenuli van, ovoga, otprilike nekakvih 4% do 5%, ovisno od dana do dana, imamo odbijanje auta. Jer nas ljudi zaista pokušavaju i nas i buduće kupce prevariti. Znači, mi vidimo da je automobil bio pokušaju u procesu sudara. Nešto da, da. Onda mi zapravo na neki način, ok, mi nemamo nikakvog problema, vi možete staviti auto koji je bio u nekom sudaru ili nešto na platformu, ali to mora biti naznačeno. I onaj ko kupuje mora imati tu informaciju da se to dogodilo. Znači, ne može nam se dogoditi da nešto vidimo i da pustimo informaciju i dalje da ovoga kola kao tako kao netočna. Pokušat ćemo biti najbolji, može se svašta potkrasiti, tako kako se, mi smo, to teško da smo savršeni, ali ta činjenica da ipak stručni ljudi pregledavaju vozilo ovoga, i puštaju i kupca i prodavatelja u jednom digitalnom okruženju ovoga, onda i sudjeluju u tom minglanju, bidanju cijene i tako dalje, to je zapravo ono kombinacija više eBay-a, je li tako, nego klasično kod odnosno oglasnik. Verifikacije proizvoda, kao što tako ste rekli, da je upravo proizvod tako u stanju. Tako je. Mislim, da, oprosti. Da, ja bih se samo htio, baciti za, dakle, sve ono neko ne slušaju. Možda se isprva čini malo apstraktno to kao prodajemo aute putem neta, kupujemo aute putem interneta i to sve. Znači, u principu ovdje mi govorimo o tome da ja, evo sada, i ako želim prodati svoju Mazdu koju vozim, ja zapravo samo trebam se javiti Neostaru, trebam dogovoriti neke inicijalne detalje i onda će Neostarov inspektor zapravo doći provjeriti moj auto. Znači, neću ja govoriti. Ajmo proći kroz postupak pa da budemo plastični, jel tako? To. Znači, voziš neku Mazdu, upišeš na Neostar webu ili aplikaciji vozim Mazdu tu i tu, marka, model, motor, osnovne podatke uneseš o Mazdi i kad uneseš osnovne podatke o Mazdi, u jednom trenutku dolazimo do dijela gdje se trebaš registrirati kao korisnik platforme Neostar. Mm-hmm. Nakon što se registrirao kao korisnik platforme Neostar, kroz jedan zatvoreni sustav komunikacijski dobiješ poruku kako zove, koja te zapravo na neki način poziva da ovoga, nam kažeš mjesto i vrijeme kako zove, koje ti odgovara da naši neoinspektori dođu pregledati tvoj automobil. U slučaju da se složiš kako sve da želiš ovoga pregleda automobila, jer to je tvoja suglasnost je potrebna i bez tvoje suglasnosti nema objave automobila, znači mi dolazimo na točnu adresu, mjesto i vrijeme koje si, odnosno na u vrijeme koje si ti naznačio, kod tebe, ako je to tvoj kućni prag, onda na tvoj kućni prag, i radimo postupak pregleda vozila u 60 točaka. To je postupak pregleda vozila u mirovanju i u vožnji. Uz to radimo i slikanje vozila u 16 fotografija u kojem se vozilo putem neuronske mreže izdvaja iz okoline, blura se okolina, unose se hotspotovi, dodatne opreme i oštećenja na vozilu i to se sve odvija u jednom zatvorenom ekosustavu ovoga platforme.
Samo ovaj dio slikanja vozila, ovo što vidite kao konačni proizvod na neostar.com-u, je razvoj trajao 6 mjeseci. Znači, ukupno na Neostar u svakom trenutku zadnje 2 godine radilo je 26 developera. Tako da, ono, mislim, 26 developera, hvala Bogu, vaše gledateljstvo, čitateljstvo sigurno zna izračunati kako se investiciji radi samo u tom dijelu. A ovaj dio vezan za slikanje 360 sa hotspotovima, sa izdvajanjem, sa praktički prezentacijom vozila kao da su najbolje kamere snimale, a zapravo s najobičnijim mobitelom se tako to odvija na terenu, jel tako, ovoga je zapravo samo po sebi inovacija. E sad, nakon što smo mi poslikali automobil, nakon toga dolazi tebi preporuka cijene. Ta preporuka cijene se zasniva na jednom velikom katalogu koji u pozadini pita, znači, ok, marka, model, motor, oštećenja, ovo, znači svi ti podaci, i onda to, na osnovu toga, jedan algoritam odredi prijedlog cijene. Ti se na tu cijenu možeš složiti, ne moraš. Cijenu biraš ti po kojoj hoćeš prodavati. Ako se složiš, jel tako, ali imaš okvir koji ti predlažemo. Tako da to je dosta onako važna stvar, mi se čini, za ljude koji ne znaju koliko automobil vrijedi, jel tako? Uh-huh. Nakon toga vozilo ide u postupak objave. Objava je trenutna. Znači, dok razgovaraš sa Neo inspektorom, izvrši se objava. Kada se auto objavi, onda kupac koji pregledava automobil, a u ovom trenutku na neostar.com-u se mogu pohvaliti, evo, da imamo prosječno, od kad smo krenuli u oglašavanje, 16.000 posjeta unique dnevno, sa 4,5 minute zadržavanja na stranici, sa 13% bounce rate-a. Tako da, kako se zove, znači, onako solidno za jednu platformsku stranicu, mi nismo portal, ne, ovoga, u klasičnom smislu sa vijestima, ali tako, kako se zove, tako da kako se zove, relativno, kako se je dobro krenulo, ajde, tako da pokucam u drvo, a ovoga, onaj ko kupuje auto ima 3 mogućnosti što može napraviti na Neostar stranici. Može ponuditi svoju cijenu, to je make a offer napraviti kao na eBayu, i onda ulazite u postupak, neću reći bidanja, nego make a offer cijene, jel tako, jedan i drugome. Tako je, u svakom trenutku jedna i druga strana može prekinuti, jel tako, postupak, znači, to je ovako vrlo eBayovski riješeno. Druga aktivnost koju možeš napraviti, koja ti je alternativna ili ti je i, jel tako, kako želiš, je kontaktiraj prodavatelja, tako da možeš ući i probaj postupak test vožnje, i tu dolazimo do ključa. Da ne mislite da sam lud, ne mislim da će se automobili prodavati da neviđeno, to neće funkcionirati, mm-hmm. pogotovo ne zarabljene automobile. Ali mi smo najbolje iz digitalnog svijeta ponudili, kako se zove, znači, tržištu, jel tako, i približili automobil sa točnim informacijama. Jel tako? To je bio ključ. Znači, dajete digitalno iskustvo, kvalitetu do onog trenutka gdje znate da ljudi zaista žele vidjeti auto, jer taj dio ne možete riješiti samo online. Neće niko kupiti potpuno online auto. Pa ni ne treba. To je ko da kažete da Airbnb treba riješiti, kako se je pitanje putovanja, kako se je, pa šta sad, da omogući da odete u Pariz. Eto, ovako sad mi gledamo jedni sebe preko računala, tako, i ovoga, odemo u Pariz. Tako? Mislim da nije ista stvar. Tako? Ali, tako da... može se. Bez da probamo auto, kupiti auto online. Ali se, ispričavam se, ali se i može, jel tako? To je da, što bi se reklo, early adopterse, mislim da vaše gledateljstvo i čitateljstvo svakako, kako se spada u taj krug ljudi, i apsolutno, kako se, mi smo to osigurali upravo iz tog razloga, jer ako smo mi pregledali vozilo, ako vozilo odgovara svom stanju, ako si kontaktirao prodavatelja, jer da samo radi razumijevanja, nama su prodavatelji i saloni automobila, i otprilike 50% su saloni automobila, onda je to neka druga razina, vjerojatno, povjerenja, jel tako, koju ćete imati, jer to nismo samo mi, nego je tu još i neka firma, jel tako, i zaista smo birali prvoklasne firme i u trgovini automobila, zaista se ne igramo sa firmama za koje znamo da bi mogli biti problematične u prezentaciji svoga proizvoda, moguće je onda i to upravo što je kolega rekao. Eto, moguće je potpuno u digitalnoj sferi kupiti i vozilo. I rekli ste da ste radili ovo istraživanje isto, mm-hmm. oko navika i slično. Tko je idealan korisnik ovakve platforme, u biti kupovine auta online? Ko će prije biti? Pa ti, Ivane. Dobro, osim mene, neću definirati ponovno kao, aha, ti, mislim, generalno rečeno, da li su to, znači, ne znam, da li se pokazalo da su to zaista ekipa koja više radi, ne znam, tehnološkoj industriji, pa si upoznati s takvim stvarima, čisto me zanima. Izvrsno pitanje, ali zapravo
ovoga, mislim, prvi dio istraživanja nam je zapravo najbolje otkrio stvari. Uh-huh. 78% svih osoba koji kupuju rabljeni automobil u Republici Hrvatskoj započinje kupovinu rabljenog automobila pretraživanjem weba. Uh-huh. Pazite, pa to je podatak koji sam za sebe govori. No da kad ja pričam s kolegama koji su možda malo zastrajali o tome, kažu to je budućnost. Kako mislite budućnost? Ako 78% ljudi započinje pretragu na webu, kako mislite budućnost? Znači već sad kasnite onda ako je to budućnost. Tako da, znači što se tiče pretraživanja, znači taj postotak je vrlo sličan u zapadnoj Europi i SAD. To je zanimljivo. Znači, online navike početka procesa su nam vrlo, vrlo dobre. Uh-huh. Ono što ne postoji niti u Europi, niti u SAD-u na ovakvoj razini kao ekosustava, pričat ću vam nešto oko ekosustava, ovoga, ne postoji mehanizam koji je osigurao da se taj cijeli put odvije, ako trebaju, potpuno digitalnu obliku ili, kako kažemo, u višekanalnom ili po naški omnichannel, je li tako? Znači, jer Amazon je omnichannel otkrio prije, ako se ne varam, 8 godina, je li tako? Kad su počeli ozbiljno razmišljati o omnichannelu. A zapravo omnichannel je izvrsna priča. Znači, omnichannel zapravo ne nameće izbore nitkome, nego nudi rješenja. I na taj način smo i mi pristupili ovom problemu. Znači, birate sami put kojim želite negdje doći, je li tako? Kod servisiranja automobila isto zanimljiva priča. Isto jedna pikalica da vi kažete marka, model, motor, recimo ova Mazda od kolege, a znate što se u pozadini događa? U pozadini ta pikalica putem našeg servisa pita najveći svjetski katalog podataka o servisiranju automobila, daj mi za tu marku, za taj model, za taj motor, za taj tip, za točno taj auto, daj mi točno servisiranje normativ tvornički. Pomnoži taj tvornički normativ sa cijenom radnog sata koji je serviser na platformi rekao da želi raditi i upitaj katalog rezervnih dijelova koji inače nota bene ima 500.000 zapisa. Upitaj ga, znači, za točni rezervni dio koliko košta. Spoji sve zajedno u jedan podatak i prezentiraj korisniku kao cijenu paketa koju ne može niko promijeniti, po kojoj ako on odluči kupiti, to je ta cijena koja mora biti u servisu prihvaćena. Sad, ja sam to sad na brzinu ispričao, a vi kako ste tehnološki orijentirani možete samo zamisliti šta smo trebali napraviti da taj upit bude... Da ono, znači, bude riješen i da pozovete sve API-eve i tako dalje. To je kao jedna alijansa putem API-eva koje radimo da bi dobili jednu vrijednost da bi dobili. Evo, ovo sad što sam ispričao za servisni proces zaista niko nije izveo do sada. Znači, ne kod nas, ja ne govorim o Hrvatskoj. Znači, kad govorimo o drugim tržištima, znači, očito ste upoznati jer istražili ste šta se nudi. Šta se recimo nudi na zapadnoeuropskom tržištu, na američkom tržištu što se tiče ovakvih platformi, a što smatrate da je neostaro ono... Inovacija, proces, secret sauce koji... Yes. U SAD je otišao sa par inicijativa dosta daleko. Oni su neke 3-4 godine ispred nas, ali su uglavnom kalifornijske trenutno. Jedna je sad prošla IPO ovoga i ulazi malo u SAD žešće, ali samo kao kupovina i prodaja, odnosno spaja ljude koji kupuju i prodaju bez servisnog dijela. Uh-huh. Znači bez ekosustava. Znači, a mi smo zapravo zamislili da sve što vam oko automobila bude end-to-end, zapravo zanimljivo, da zapravo čini ekosustav, pa i osiguranje, pa i financiranje automobila itd. Ta inicijativa je izvrsna i stvarno grabi ozbiljno u SAD-u, kako to se vidi. Sad su dobili, ja mislim, 130 milijuna dolara su dobili za razvoj na tržištu SAD-a u fondiranju. Ima jedna britanska inicijativa koja isto to radi i isto radi samo iz pozicije automobila kao kupovine i prodaje. Je li tako? Ima jedna servisna američka koja radi servis, vrlo slično, zove se My Mechanic, koja kako se radi sličnu priču kod oko servisiranja, ali isto i samo jedan dio, par gradova pokriva, kako se u ovom trenutku ozbiljnije, odnosno par regija, ispričavam se, ali to u SAD-u znači puno, je li tako, isto to radi. Tako da, što se tiče trenutka kada dolazimo, mi kao, znam da ovo sad glupo zvuči, da iz Hrvatske opće ovo nastaje, ispričat ću vam kako se šta mi rekao profesor Barnett, za Stanforda koji nam je bio konzultant, mislim da se razumijemo, nismo ga mogli platiti, čovjek i sam se ponudio da nam pomogne, njemu bilo super simpa, kako neko praktički iz Kazahstana radi ovakve stvari, kako se zove, on na Stanfordu predaje marketing platform i nije se niko to sjetio napraviti. Znači,
znači u ovom trenutak kojem ovo radimo u pravom trenutku, uopće ne sumnjivo. Neko će uspjeti da se razumijemo s ovim, mi ili netko drugi, kako se, tako da to uopće nema spora. Da se, jedna vrlo važna stvar, mi ovo nismo radili za hrvatsko tržište. Mislim, mi da smo ovo radili za hrvatsko tržište, ja se često šalim pa kažem, to je kao da smo kupili Ferrari da ga vozim po dvorištu. Da, to mi iskreno čuno, na početku me malo zbunjivalo kad sam i čuo za neostari video, bilo je kao ono, okej, okay. Ono kao, ako je to malo napredni oglasnik, u redu, ali zašto bi netko, ali sad kako i pričate i kako nudite sve to opet, da, premalo je hrvatsko tržište za to, ali u tom pogledu, koliko je, mislim, s jedne strane, očito je bitno za ovakvu platformu biti insider, znači da razumijete industriju, da razumijete kako se, ne bi sumnjam da bi neki baš startup koji nema iskustva mogao samo tako ići u razvoj toga, a gdje vidite onda razvoj Neostara što se tiče drugih tržišta, da li je to... recimo ima u Srbiji jedan startup koji se bavi sličnom platformom za nekretnine. Oni recimo funkcioniraju kao online agencije za nekretnine u smislu da isto verificiraju, slikaju itd. itd., itd. Da li vidite vaš razvoj na tržištu srednje Europe, zapadne Europe, gdje mislite da tu ima najviše potencijala za Neostar? Kad smo radili analizu ovoga europskog i ovog SAD, moram vam reći, je uobičajeno demantirati mišljenje koje se uobičajeno prvo pojavi, ajmo u regiju. Za početak smo dovoljno istočno. To je prva stvar. Druga stvar i vrlo važna stvar, što veće tržište, što više digitalizirano, a tu ipak postoji razlika, to je bolje. Znači, naše istraživanje je pokazalo da je prvi izbor trebao biti UK. Ali to je matematičko istraživanje. To je algoritam koji smo napravili prema više kategorija koje smo stavili da nam se uspoređuju. Online navike kupovine, tržište rabljenja automobila, koliko je veliko, tržište servisiranja, prosječne cijene. Znači ima više kategorija. I taj algoritam nam je zapravo dao UK. UK je zapravo neki način bio prvi izbor. Ok, malo sa Brexitom to komplicira život oko pravne legislative, ali ne značajno. Iza UK-a sljedeća zemlja je Nizozemska. Ja vrlo često Nizozemsku istaknem kao prvu, jer Nizozemska zvuči za našu regiju dovoljno egzotično. Znate, jedna od prvih stvari koje smo zapisali na tu onu ploču prije 4 godine, napisali smo Neostar globalna platforma. E sad, ovo globalna platforma sam namjerno zapisao radi toga što i ja, kao i svi ostali u ovoj regiji, imamo taj provincijalni mentalitet. Tako? Znači, ne daj Bože da je što globalno, šta to sad, kako je globalno? Ali ne bi se s tim složio, meni je recimo jako zanimljivo, meni se čini da kad govorimo o ovim nekim, podavnike tradicionalnim industrijama, da će se, što mi je zapravo zanimljivo iz ove perspektive, nekom startupu koji ide raditi neku, zaista neobičnu stvar, prije će se dopustiti da razmišlja globalno, u smislu da doslovno govori, aha, mi želimo biti globalni i to je okej, okay. Dok vi recimo koji ste etablirana firma, znači ovo već radite godinama, imate iskustva, imate sebi slično, ako vi što kažete globalno, onda je aj smiri se, ko ti misliš da jesi, makar imate više resursa da možete to postići nego neki možda startup koji je na početku. Perfektno. To ne mogu se više ne složiti s tobom. Znači prvi malus koji imam i najveći su moje godine iskustva. Znači to je sigurno... To je stvar s kojim sam se najozbiljnije morao nositi sam sa sobom u ovom projektu, radi toga kako je što ljudi koji dolaze sa faksa, neopterećeni, ono Steve Jobsove, stay hungry, stay foolish, tako. Znači oni su ogromne prednosti kako se da razvije nešto ozbiljno. Znači to je prva stvar i to je jedna od najozbiljnijih stvari, može to za jednu cijelu drugu emisiju. Zašto velike kompanije ovo ne razvijaju i zašto ljudi na pragu 50-ti koji ja kako se ne razvijaju ovakve stvari. Upravo zato kako se zove što ih je opralo more, kako se ja znam šaliti, kako se zove tako i zaboravljaju kako se zove kako je zapravo jednostavno bilo donijeti neke odluke. Jel tako? I opterećeni su kako se zove problematiku, tako da se ja potpuno slažem. Jer razmišljaju dva koraka unaprijed u neku ruku. Ako ovo napravimo, šta će se, onda će mi se dogoditi to i to, ma joj. Apsolutno. Znači, jedna od najzbiljnijih stvari s kojim smo bili suočeni, ja osobno i moj osobni nightmare, je bilo moj prijašnji život, da tako kažem, u poslovnom smislu. I to je nešto s čim se svako ko donosi ovakve odluke mora nositi. Nije važno koliko ima iskustva. Ali ima jedna pozitivna stvar iz ove priče, mislim da se spomenuo u jednom trenutku, a legacy. Znači, ako to riješiš, ostaje ti legacy.
A legacy je užasno bitna stvar u ovom biznisu automobilskom jer je kompliciran. Zato niko nije ovo napravio jer ga nije jednostavno zamisliti jer je mehanizam kompliciran. Jel tako kao takav? I ako iskoristiš najbolje iz povijesti, iz nasljeđa i uzmeš ipak ovaj stay foolish, stay hungry, jel tako, ovog element, onda zapravo možeš napraviti velike stvari. Ono, ima par inicijativa kako sve koji pokušavam s ovim našim neozbiljnim političarima kako sve progurat kao ideju. Ima jedna predivna, francuska inicijativa koja se zove Station F, gdje su okupili mlade startupe i etablirane francuske kompanije, Michelin, L'Oreal i tako dalje, i njihov startup ideje. I oni kao na jednom mjestu se pojavljuju, znači etablirane kompanije sa svojim startup idejama, jer se razumijemo, startup ideja može biti iz etablirane kompanije. Mi to sad dokazujemo. Znači, i s druge strane, mladi ljudi koji rade kako se na stvari, zamisli koji je to sharing ideja, što se tu sve događa, znači u jednoj pozitivnoj okruženju. Nadam se u pozitivno, nisam ne živim i ne radim tamo, a volio bih živjeti i raditi u takvom okruženju. Mi smo bili dosta okrenuti sami sebi. Mislim, mi smo u jednom trenutku imali 43 streama. Od toga je 14 bilo digitalnih, odnosno IT streamova. Znači, niti u jednom streamu nije bilo znanja lokalnog u Hrvatskoj, znači kao etablirane i posložene scene ili ceste, ako hoćeš. Jer nismo krenuli iz Kalifornije, nismo krenuli iz Silicon Valley, nego smo krenuli iz Zagreba. I gdje smo god taknuli, nije bilo prijašnjeg iskustva, kako to izvest uopće? Može primjer, kako neki konkretan. Evo konkretan, ići ću od trivialnog ka kompliciranom. Recimo, nešto što vam zvuči trivialno, recimo je stream pravne tematike. Terms and condition platformskog poslovanja. Ne postoji odvjetnički ured u Hrvatskoj koji je za hrvatsko, znači za europsko tržište u ovom trenutku ozbiljno radio terms and condition za platformsko poslovanje. A za platformsko poslovanje u ovom kontekstu, to jasno da nije niko radio, kad vjerojatno postoje 3-4 inicijative u svijetu, sad baš piknem taj ured odvjetnički, to je dosta teško, jel tako, osim toga vjerojatno je u SAD-u, tako da mi ne bi ni pomoglo. A u tehnološkom smislu, imali smo jednu veliku sreću, kako se zove, da je Span kao kompanija s nama htio zajedno R&D raditi na ovom projektu, jer ovo je bilo ekstremno agilno programiranje. Neko je morao biti spreman zaista tako raditi. Tu nije bilo waterfalla ni malo. Znači, ovo je bilo zaista izazovno. Mi smo arhitekturu rješenja, mislili smo da je ono monolitna, solid as a rock. Znači, mi smo je mijenjali u kodu, refakturirali, kako se kad smo shvatili pogreške. Znači, ali u konačnici smo dobili jedan izvrstan proizvod u mikro servisnoj arhitekturi onako nam može biti na ponos na kraju dana. Ali da se razumijemo, da ono što smo mi u startu pisali, smo stvarno izveli, napravili bi ogromne pogreške. Znači, ja neću nikad zaboraviti, mi smo 8.2., evo sad će skoro 8.2., prije točno 2 godine imali taj sastanak na kojem je bilo 28 kolega. Znači, kolega iz Spana, polovica tima je bila iz Spana, polovica je bila tima ovog našeg Neostari. To je zapravo cijeli tim koji je radio. 28 ljudi, svi od reda vrhunski znalci u IT svijetu i tako dalje, ne? Bilo je mladih ljudi koji su započinjali, naravno, ne? Ja sam tada izgovorio jednu rečenicu koja nije najbolje legla svima. Rekao sam prvo da smo underdog. Kako miš underdog? Možeš ti underdog. Kako miš da smo mi underdog? Ja rekao, ali mi jesmo underdog. Radi toga što niste ovo radili. Ovo nije program za hitnu pomoć. Za Boga. Ne? Ovdje radimo retail proizvod. Znači, ono, retail marketing platformu. Da nećemo prodati klijentu i to je riješeno. Ovo moramo krajnjim korisnicima. Sad ćemo mi to zapisati, to je to. Kako se zove, pristup tehnološki pristup je isto trebao biti dobro u stalnoj reviziji. I tu smo imali gomilu stvari. Znači, ništa tu nije bilo pravo, linearno. Apsolutno ništa nije bilo linearno. Znači, i to je zapravo kako se zove ključ cijele priče. Trajalo je 2 godine. To je u svijetu izrade jednog programskog rješenja užasno puno. Ne? Trajalo je 2 godine i još nismo gotovi. Ljepota cijele priče je što sad samo dodajemo module. Evo sad baš završavamo razgovore s jednom velikom hrvatskom bankom, odnosno europskom bankom, koja će nam pomoći da napravimo zajednički online kredit i leasing koji će biti inside modela, jel tako, ne? Tako da to iskustvo upotpunimo i sa proizvodima drugima, ne? Ali moram vam reći,
sa tri banke, prije toga sam godinu dana pregovarao, svi su mi govorili da ovo je budućnost. Biće to dobro jednog dana. Znaš, da, zato što financijski svijet u digitalizaciju ulazi radi troška, da smanji broj poslovnica i bankomata. Da, da. Sense of activity without progress, ako je moguće. To je ono ko tim sastanci koji se odvijaju zadnje godinu dana. Sense of activity without progress. Tako da, u tom kontekstu, znači, znate koliko sam puta čuo da je ovo budućnost? Jednako, gledam se, sam ja lut ili ono, kako mislite budućnost? Znači, ljudi sad pregledavaju i traže proizvod, i traže sigurnost kod toga. Znači, nema budućnosti. To je, ali kako će, kaže ljudi, kako će ljudi prihvatiti korištenje, kako se zove vaše aplikacije? Rekao, da vam prepričam jednu priču, kad sam se prvi put vozio ovoga u Uberu u Parizu 2013. godine. Rekao, to sam pričao kolegama u bankama. Rekao, ja sam inače u Parizu bio često ovoga odlazio i ovoga u Parizu, ako se neko vozio s tradicionalnim taksijem, je stvarno onako kao iz onoj priče u Uberu. Znači, čovjek te stvarno psuje, onaj taksijaner pariški, on je stvarno neugodan prema tebi. To nije mit, to se stvarno događa. E, i u jednom trenutku je došao Uber i ja skinem Uber aplikaciju onako, ja ne znam ko da sam u transu bio, sam skinuo to kad sam čuo šta radi. Ovoga, i dolazi čovjek koji je obučen u crno djelo, bijela košulja, crna kravata, sjedam u nekakav limo, nudi me bombonima, vodom i rukavicama, kako se je dezinfekciju ruku, ovoga prije korone, dakle 2013. godine. Znači, i ovoga čovjek, ja bih rekao da je došao iz Afrike, tako mi je rekao kad smo pričali, 2 godine prije toga u Pariz. Znači, relativno se ne snalazi po pariškim ulicama, vozim na navigaciji i kad me savršeno doveo u jednoj savršeno ljubaznoj konverzaciji, doveo na moj cilj, rekao mi je daj mi samo ocjenu 5. Jedno moje pitanje je bilo, kako su njega preselili ovoga na korištenje aplikacije? Što ga je naučilo da koristi aplikaciju praktički, kako se zove, u odnosu na sve ove, da kažem, doktore koji 30 godina voze po pariškim ulicama, je li tako? Znači, kako je uspio tako brzo postići korisničko iskustvo koje nitko zapravo na pariškim ulicama u tom trenutku ne nudi? Ista stvar kao Airbnb. Kako smo naučili baku koja je do prije 5 godina držala na ulazu primošten plakat kako se zove apartman, slobodni apartman ili ovoga, kako god šta god je pisalo, sad smo je naučili da koristi Airbnb aplikaciju. Kako se to dogodilo? Je li to bila budućnost ili je to bila kako se zove zapravo realna korist za baku kako se zove da ne mora sjediti na ovoga, jel tako, ovoga, na suncu na ulazu primošten, kako se zove zapravo dovoljno da sjedi na svojoj terasi, jel tako, kako se zove da primi poruku na aplikaciju. Da. E, to je priča, to je zapravo priča bila Neostara. Priča Neostara nije priča neka ezoterije, kako se ovako, kako si ti dobro pitao, kako se zove, znaš, ono zvuči ezoterije, ali ne, zapravo je relativno jednostavno. Rješavamo stvari kojima ljudima je problem, realan problem. I to ljudi problem trebaju. Ako gledamo taj dio vaše priče, znači, opet, da ste sad neki ono mladić koji sa faksa piča svoj startup gdje će promijeniti automobilsku industriju i slično, već dovoljno sam vidio startupa da znam šta bi pitao i gdje, aha, idemo prvo akcelerator, idemo ovako, onak, itd., taj neki put je relativno poznat. U ovom slučaju, Neostar platforma je rješenje etablirane tvrtke, vi imate jako puno iskustva u industriji, koji su sad sljedeći koraci? Da li ćete ići tražiti primjerice, kao što smo imali s obzirom na konkurenciju i neku investiciju za širenje, da li ćete tražiti strateške partnere, s bankama očito pričati oko razvoju proizvoda, kako vidite razvoj ovog startupa? Dobro, kao prva stvar mi je originalni, kako se zove, znači pitch prema kompaniji koja je, kako se zove, trenutno jedini vlasnik, smo se ponašamo prema toj kompaniji kao prema investitoru. Znači, to je prva stvar, jer to je moja vježba sam sa sobom, da se ponašam prema kompaniji, kako se zove, koja je investirala novac kao investitoru, ne kao vlasniku. I originalna kompanija, pritom mislim na Zuba grupu, kako se zove, zna da će u konačnici, ako platforma uspije, biti manjinski investitor. Ali to je logično. Znači, u jednom trenutku će doći inicijalni investitori, doći će, kako se, ako smo napravili proof of concept, znači, doći će i reći će, kako se, ok, sad mi dolazimo, sad smo mi na redu, ne?
jer sa jednim velikim fondom od jednog velikog proizvođača automobila razgovaramo i ovoga gospođa koja vodi taj fond, kako će za nova ulaganja iz digitalne tehnologije, kako oni to zovu, proizvođača automobila, ovoga je ovoga rekla, napravite mi proof of concept sa bilo kojeg tržišta, možete iz Hrvatskog, jer korisničke navike su zapravo iste, što je super zaključak, je li tako? Ovoga, i mi smo prvi ulagač. Zašto? Zato što ako imamo budućnost. Proof of concept. Da, to je budućnost. Da, zato ako imamo proof of concept sa tržišta, onda znači da na bilo kojem drugom tržištu taj poslovni model, ako nema konkurenciju, ako je, da tako kažem, u financijskom, investicijskom smislu ima potencijal, onda nije upitno ovoga, da se to može izvesti. Tako, ovoga. Znači, naravno, čeka nas kao prvo, kako se proof of concept. Znači, to je prva stvar, mi moramo napraviti domaću zadaću. Ja u ovom trenutku odbijam firme za razgovor i fondove, jer nisam spreman da razgovarati u ovom trenutku o tome. To zvuči slatko, zvuči zanimljivo ljudima koji su trenutno vlasnici, jel tako? Ali meni kao nekakvom founderu, kako se zove, trenutno nisam uopće zainteresiran razgovor. Sad to je moja prva stvar koja je sada na stolu i meni i ekipi koja se nalazi zajedno sa mnom ovdje ovoga u Neostaru je kako napraviti proof of concept, a onda ćemo se baviti ovim lijepim stvarima, kako tu ideju, kako se zove i kome tu ideju, kako se zove ovoga, na kraju krajeva, kako se zove prodat kao ideju, i to je na kraju krajeva stvar i odabira ovog originalnog vlasnika, kako se zove, koji je tako ovoga investirao novac u ovakav razvoj. Znači, i sama činjenica da firma je spremna investirati u ovakav projekt govori ipak o tome kako se da postoji osnovno razumijevanje kako ovaj projekt treba razvijati, u kom smjeru ovaj projekt treba ovoga izaći van. Ali to je, ajde, reći ću, to je jedna velika prednost bila nas u tu Neostar timu, što smo imali originalnog investitora koji je razumio u kom smjeru treba autoindustriju razvijati, ne? Da, evo, ovo je odlično. U kojem smjeru smjeru treba razvijati, to je ta budućnost o kojoj cijelo vrijeme pričamo. Ali zapravo mene sad zanima, evo, što je zapravo ta, znači kako će izgledati sad ta budućnost. Znači imamo s jedne strane Teslu koja je pokazala da se u Americi može prodavati online, znači da ni ne trata neki middleman, odnosno autosalon, već da oni svoje zaposlenike zaposle u salonima koji prodaju aute, naručuju se sveba, lali dadi. I s druge strane imamo sad, imamo Neostar koji pruža ruku ljudima koji žele prodati, odnosno kupiti aute putem interneta, uz pomoć interneta, na digitalne razne načine. Je li sad ono, Neostar nam je zapravo tu, pa isto također dokaz korisnicima nekog koncepta da se zapravo to može, znači da ta budućnost koju mi možda gledamo samo tu nekako u Americi, da ljudi ono gledaju aute online, da to browsaju, da tu tri klika više manje sve dogovore, mi sad imamo zapravo priliku to iskusiti iz prve ruke. I sad zapravo koliko će ova Neostar priča zapravo utjecati možda na promjene ovih promjene navika ljudi u Hrvatskoj, možda budu otvoreni općenito na kupovanje ne samo ono, automobila, dijelova. I da, mislim, meni pazi zanimljivo je s te strane, znači s jedne strane imamo sad Neostar, znači ako će vam pilot biti Hrvatska, znači uspješnim pilotom dokazat ćete, aha, Hrvati su otvoreni za ovakve rješenja. S druge strane imamo ostatak automobilske industrije koji ulaže kroz Rimca, Porsche itd. I onda zaista ono kao, čekaj, ono što, u osnovu Ivan, i ti si pisao članak o tome, znači da će Hrvatska postati, da Hrvatska može postati ono R&D centar za automobilsku industriju, kao, ovo je još stvarnije, zaista, jer imamo s jedne strane korisnike koji mogu koristiti rješenja, ako recimo koriste Neostar, s druge strane imamo ljude koji zaista razviju rješenja ovdje. Pa ovoga, prva stvar, mogu samo pozdraviti kako se sve inicijative koje se događaju i Infinum i Rimca posebno i ovoga, krajevi dečki iz Danobita koji nema veze sa automobilskom industrijom, kako se, ali su napravili predivne stvari. Ja tu ima auto u tim igrama negdje. Da, ne, ja tu nužno ne govorim, ljudi gledaju te milione ovoga, zapravo mene milioni kao takvi, kako se sad u ovom kontekstu ne zanimaju. Mene zanima da li mi u Hrvatskoj možemo nešto razviti. Nisam ja sad neki ono politički patriot pa sad ću pričati kako se, nego zanima me da li možemo stvarno nešto razviti i nešto napraviti odavde. Strogo vjerujem ako postoji energija da to stvarno možemo napraviti. I stvarno vjerujem u energiju, ali bez energije zapravo to je praktički nemoguće. Bez razumijevanja da jednostavno tu treba napraviti nekakav
korak radikalniji i neku veću oblik distrupcije. Ja često sa kolegama iz tradicionalnih industrija, koji su mnogi moji prijatelji, pričam, kad pričamo o ovome, onda pričamo zapravo o tome, pitaju me kako se, šta ja mogu iz svoje industrije napraviti. Rekao, pa distrupciju, razmisli kako možeš napraviti neku distrupciju iz svoje industrije. Bila je simpatična jedna priča. Bile su kolege koje se bave transportom automobila u Hrvatskoj i Europi. To je ovi kamioni koji voze po cijeloj Europi. Jedna me kolega pita, pa ovo je izvrsna ideja, kako to vidite u mojoj industriji. Rekao, aj zamislite aplikaciju koja vam kaže u ovom trenutku, znači ne kamione, prodate sve svoje kamione. Sve kamione prodate i uložite novac u aplikaciju. I zamislite aplikaciju koja vam kaže ovako. Kaže vam da na ruti od Brisela do Istanbula, koja prolazi kroz 50 gradova, prolazi jedan kamion koja ima dva prazna mjesta na sebi. I baš slučajno prolazi kroz Stuttgart, kako se ima dva mjesta prazna. I netko ko u Zagrebu, kako se treba auto iz Stuttgart, kako se napuni taj kamion, kako se putem aplikacije. Sad on mene sluša, a čovjek se bavi zaista 20 godina samo sam bavi se tom vrstom biznisa. Ja tom biznisu ništa ne znam. Ja sam korisnik tog biznisa iz svog prijašnjeg života, je li tako, ovoga. Kaže on, pa to bi izvrsno funkcioniralo. Pa rekao, da, ali to je disrupcija. Znači, nema, upregnete sve firme koje voze po Europi u kamionima, znači, koliko u prosjeku na kamionima ima slobodnog mjesta? Kaže on, pa otprilike 15%. Rekao, zamislite 15% kapaciteta dolje za 100% na sve kamione koji se trenutno u Europi voze. Šta se može napraviti? Na kraju kraja možete s praznim kamionom krenuti do ovoga iz Brisela, napunit će se do Stuttgarta ovoga preko aplikacije. Da, da. To je šala bila moja, to sam ja ispucao, bio na sastanku bez veze. Ja zaista tom biznisu ne znam toliko da bi mogao pričati o tome. Nego vam hoću reći ovako, na jednoj načelnoj razini šta je moguće napraviti, ali treba razmišljati o disrupciji u tom modelu. Ako ne razmišljate o disrupciji u tom modelu, zaboravite, onda, jer onda zapravo radite istu stvar što svi ostali. Kupit ćete još više kamiona, kupit ćete bolje kamione, bit ćete najveći na svijetu. Da, to je ona priča. To me podsjeća baš na tu foru sa ovim, kako se zove, sa Apple-om i onim idejama da zapravo nije poanta napraviti malo bolje računalo, poanta je napraviti iPhone. Pa napraviti nešto potpuno drugačije što mijenja koncept i ovo u biti što ste rekli, ono, prodati kamione, kao što uvijek se sjetim tog slajda, Isuse, znači najkorišteniji slajd u povijesti tehnoloških konferencija, to je onaj gdje se ono kaže kao Airbnb ne, to je Amazon nema svoj inventar, kao vlastite proizvode, Airbnb nema stanovite. Sad ima, malo se promijenilo. I nešto još bilo, Uber nije vlasnik automobila, one su svi platforme. I super mi je što je ovo u 2021. I dalje ima prostora za te platforme. Ima izvrsnog, i to je da se razumijemo. A ako etičkim pristupom vodite, to je jako bitna stvar, to moram reći, eto sad malo povijest, pregovara iskustvo iz mene, ako etički pristupate pitanju platformi, jer neke platforme ne pristupaju etički pitanju, nego idu za tim kako se je da monetiziraju što moguće više sadržaja, kako se zove i da zapravo i ne plate porez i iskoriste ljude kako se zove, znači koji rade. Ako etički pristupite temi platformske ekonomije, ja sam siguran da tu ima dobar prostor. Ali sad da odgovorim na pitanje koje je kolega postavio vezano za budućnost automobilske industrije, ali tako, to je ostalo možda prodaje, ovoga, principu, nepokriveno, da. Odnosno prodaje, da. Ja mislim da ona neće biti jednoznačna. I to su me, kad sam ovaj projekt pokretao, kad su me tresli, da tako kažem, moji originalni investitori sa pitanjima, pitali su, pa svi idu na ovo vožnja, na poziv, nema imovine i tako dalje. Ja rekao, da, slažem se. I to je, rekao, to je sigurno jedan od smjerova budućnosti, ali budućnost neće biti jednoznačna. I druga stvar, obzor Neostara i ovakvih digitalnih projekata u mojoj slici je 10 godina. E sad, kad izgovorite 10 godina, u zemlji u kojoj je brick and mortar ulaganje u hotele jedino najveći doseg investitora, to je veliki problem. Čekajte, znači, ulažite u nešto što neće 100 godina trajati. Zato što ništa u digitalnom svijetu ne može 100 godina trajati. Ne? To je ona priča, opet, stalno se na Jobsa pokojnog sjećam, ali ta priča kako se je o smrti kao predivnom stvari, kako se ja često analogiju radim na biznis, jer govorim o biznisu. Biznisu je normalna stvar da poslovni model umre ako se ne mijenja.
mijenjanje u biznisu je zapravo smrt na neki način i stvaranje nečeg novog. I u tom kontekstu to je dosta teška tema za tradicionalne vlasnike firmi, jer tradicionalni vlasnici firmi, kako se je, žele biti highlanderi, jel tako, živit će vječno. Ok, jedna stvar je što pričaju, druga stvar je što rade, jel tako. Znači, znači činjenica da nešto umire, kako se je praktički nepoznat, pa zaista smrt je normalna stvar u biznisu i ona se događa. Pogledajte koliko firmi danas nema koji prije 50 godina radilo. Pogledajte koliko firmi nema koji prije 10 godina radilo. Pogledajte šta se sa imenovanom Teslom dogodilo. Prije godinu i pol dana su bili 2 mjeseca do stečaja. Danas je čovjek koji je jedan većinski vlasnika Tesla, kako se je najbogatiji čovjek na svijetu. Da, da. Brzo se stvari mijenju i ono, Hertz u ostalom tišu bankrot, što sviče isto o automobilske industrije dijelom, tako da. Ovo bi priča zapravo mogla potaknuti, nadam se, ne znam, ja sam već neko vrijeme još od kad je Adris prodao TDR, nadao sam se tada da će oni reći aha, ajmo ulagati u digitalizaciju turizma i tako dalje, to se nije dogodilo, tko im kriv. Ali mislim da bi ova priča mogla potaknuti možda i neke druge firme koje su opet tradicionalnim industrijama da razmišljaju o napokon spin-offima, novim projektima i slično, jer čini se da neostarima taj potencijal. Dimitrije, puno vam hvala što ste bili naš gost danas i nadam se da ćete imati sreću u pićanju, da čekam vidjeti taj pitch deck. Dečki, želim puno sreće vama i vam u vašim projektima. Pratimo se jedni druge, tako da evo, hvala tako. Vam još jedan put na poziv. Sretno, neostavno. A što se tiče naših gledatelja i slušatelja, ako niste slučajno sad bili subscribe-ani na Netokracija podcast, to možete napraviti putem YouTube-a, samo kliknite subscribe i zvonce, ili putem podcasting platformi, bilo to Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Deezer. Šta, di se još može? Tranzistor je ono što koristimo za publishanje. Sigurno postoji neki tranzistor na kojem možeš slušati podcast. Tako da subscribe-ite se tamo. Vidimo u sljedećoj epizodi Netokracija podcasta. Ćao!